Hvala lijepo. Kolega Bulj, ja bih vas molio da ne prozivate druge zastupnike. Dakle, vas ne slušaju ni kolege iz vaše stranke. Pa to niko ne spominje. Ovdje nema zastupnika iz mnogih stranaka. Ovdje je vrlo malo zastupnika iz drugih. Ali nije dužno zastupnika sjediti ovdje i slušati predlagatelja amandmana. Nemojte stvarati dojam u javnosti da neko ovdje nešto griješi. Jer jučer cijeli dan i danas cijelo jutro obrazlažete svoje amandmane, sve je to u redu, to je u skladu s Poslovnikom, ali nije fair kontinuirano prozivati one koji nisu ovdje, jer ponavljam, to nije njihova dužnost. Izvolite kolega Bulj, povreda Poslovnika. Povreda Poslovnika, članak 238. Vi meni ne možete reći što ću ja kazati, jer mi je žao, još jednom ponavljam, vi ste povredili članak 238. Žao mi je što ovdje nema kolega i to je sramotno. Da nema kolega, a moj klub je jučer bio cijeli ovdje, svi pet koji smo bili ovdje nazočni, ovdje moguće biti, čak nas je pet u jednom trenutku bilo, čak smo povrijedili, bili i Poslovnik, jer je bilo više, nije bilo drugih saborskih zastupnika. Stoga još jednom sramotno, zahvaljujem, što nema saborskih zastupnika. Sada ponovo klub zastupnika Mosta povređuje Poslovnik, jer vas je ovdje trenutno, koliko vidim, četiri, a smije vas biti dva u dvorani. Molim vas da napustite. Biće nas četvero jer ovdje vaših zastupnika nema. Sada ćemo napraviti stanku od 15 minuta, pa biće ćemo nas nastaviti dalje kada se steknu uvjeti. Što ćete nas izbaciti zbog epidemioloških mjera? Nema vam nikoga od vaših zastupnika. Sramite se. A nema vam nikoga ovdje. Kolega Bulj, molim vas da ne dovikujete. Napravio sam stanku. Izvolite napustiti dvoranu. Dva možete biti iz kluba zastupnika Mosta. Toga ćemo se držati. A jučer nas je bilo petero. A dobro, onda nećemo raditi. Dok se ne maknete, ja ću vam dati opomene, pa ćete onda u jednom trenutku morati napustiti dvoranu. Ali poštovane, ovdje treba biti 41 saborski zastupnik. Obzirom da ih nema, ne vidim razloga, a naši su amandmani iz kojeg razloga mi, poštujući epidemiološke mjere, ne možemo sjediti odvojeno. Kolega Kujundžić, ovdje ne mora biti nitko. Dakle, ali zašto ne možemo biti mi? Biti ili ne biti. Zašto ne možemo? To ne možete vi određivati. Zato što smo dogovorili koliko koji klub ima. Ali jer se mogu dogovoriti. Ali vi ostalo, nema zastupnika. Iz kojeg razloga mi u ostalom, ja s vama raspravljati neću. Ja vas upozoravam, nakon stanke, molim vas da vas bude dvojica ovdje. Dakle, mi ćemo se opet vratiti. Ali pregovarate Mostovi da nisu ovdje u sabornici, evo ih. Kolege, idemo redom. Prvo bih molio da budu ovdje zastupnici onoliko koliko klubovima pripada. Dakle, vidim da ima ovdje previše zastupnika suverenista i previše zastupnika kolega iz Mosta. Pa vas molim prvo da napustite da budu brojevi dva Mosta, jedan suverenist. Ako to ne napravite, počet ću davati opomene na način da ide jedna, druga, treća, četvrta i da na kraju ne možete dva dana nazočiti raspravama, što ne bih želio. Što ne bih želio. Vas molim da se prvo maknete na svoja mjesta, ovo ne pripada vama, ovo nije vaša klupa, to jako dobro znadete, isto tako kolega Zekanović, Milanović Litre, dakle imate svoja mjesta, ovo nisu vaša mjesta. Dakle, nema rasprave dok se to ne dogodi. Ne može, ne, ovako, dakle, ja ću ponovo sad... Ne, prvo ćete napustiti dvoranu, onda ću dati stanku. Kolega Grmoja, dakle ovako, neću se svađati. Morate biti dva iz Mosta i jedan iz suverenista. Evo, dragi građani, pauza, pogledajte, 10... nikoga iz HDZ-a nema, nas tjeraju iz sabornice, pauza, dok se raspravlja o proračunu Republike Hrvatske. Vratit ću se, ja vas sada molim. Biću primoran dati vam opomene s isključenjem iz rada danas i sutra. Gdje su vam zastupnici dok raspravljamo proračunu? To nema nikakve veze, gdje su? Ja sam rekao svoje zadnje. Poštovani gospodine predsjedniče, moram kazati da ne prihvaćam i neprihvatljivo mi je
ponašanje koje ste vi nametnuli zadnjih pola sata u Hrvatskom saboru zato što ste neprincipijelno branili ovih praznih 16 stolica, a vaša dužnost u saboru nije da zastupate jednu ili drugu stranu bez obzira iz koje stranke dolazili. Hvala vam kolega. U isto vrijeme, ja imam još, vi ste me prekinuli prije nego što sam završio. Ne, 30 sekundi. Ali ne. Vrijeme je još bilo na mojoj strani. Ne, vrijeme je isteklo. A nastavljate provoditi nasilje. Ajde, izvolite se sjesti, molim vas. Nemojte 30 sekundi da puštamo snimku da vidimo što je bilo. Izvolite se sjesti. Dakle, nisam branio ja poziciju... Izvolite sjesti, da vam objasnim. Ja nisam branio poziciju vladajućih. Ja sam branio poziciju svakog zastupnika. Jer može se dogoditi da neće biti vas zastupnika iz Domovinskog pokreta i onda će prozivati iz HDZ-a pa će, nema vas. Pa neće biti u nekom trenutku SDP-a, kao što ih i sad dosta i nema, pa ćete ih prozivati. To nije jednostavno korektno. Nije obaveza, to svi jako dobro znadete, zastupnika da sjede dok se obrazlažu amandmani. Dakle, bio sam vrlo korektan. Nismo ostavili noćnu raspravu, mogli smo ovo sve što sada ide ujutro, jučer raspravljati do 3 ujutro. Nismo, nego smo dali ujutro i možete pred javnošću koja prati predstavljati svoje amandmane. Mislim da je to korektno. E sad još tražiti da tu budu i zastupnici da vas slušaju, koji na to nisu obvezatni, mislim da nije fair. Mislim da nije fair. Dakle, iz tog razloga sam se postavio na taj način. Jer imate pravo i mogućnost pred javnošću obrazlagati svoje amandmane. I dao sam vam priliku da se to događa u gledanom terminu ujutro, a ne u noćnom terminu, kao što se je znalo događati. Kolega Bulj, isto tako, ne znam, on je isto tražio povredu. Izvolite. Dakle, cijeli dan jučer i danas nema niti jednog zastupnika vladajuće većine. Ne moraju svi biti prisutni, ali da niti jednog ne bude, a da se kod nas pozivate na epidemiološke mjere u praznoj sabornici, pa hrvatski građani ovo gledaju, ovo je uvreda za zdrav razum, da vi ne date nama koji želimo sudjelovati, da nas kažnjavate, a one koji primaju plaću, a ne dolaze na svoje radno mjesto, da se njih nagrađuje. Mi to nećemo šutke gledati, naći ćemo načina kako se suprotstaviti ovakvom vođenju sjednice Hrvatskog sabora. Hvala. Dakle, i to imate pravo reći. Međutim, broj zastupnika u sabornici veže se isto tako i za velike stranke. I oni mogu isto tako onda kad ne bude vas sjesti na vaša mjesta. Pa zamislite, samo malo, pa zamislite kad nema HDZ-a pa se tamo sjedne SDP. Pa kad nema SDP-a se sjedne HDZ. Dakle, vi ste klub koji ima nešto manje zastupnika i to... Kolega, ali nemojmo se sad dobacivati, ja sam vas pustio da kažete. Dakle, pustite i vi mene. Dakle, moram braniti broj koliko smo dogovorili na predsjedništvu. To nije moja bila nekakva samovolja, nego dogovor na predsjedništvu vezano za epidemiološke mjere. I toga se držim. Građani će vidjeti da nekoga ima ili nema i iz toga će donositi određene zaključke. Povreda Poslovnika, jeste vi bili kolega Zekanović, vi ste tražili stanku, jel? Stanku, isto stanka, jel? Imamo kolegu Bulja, još povreda Poslovnika, izvolite. Predsjedniče Hrvatskoga sabora, vi vrijeđate Poslovnik 238. Tijekom rasprave o amandmanima i obrazloženju amandmana, ja kao saborski zastupnik koji je dao sam 70-ak amandmana, moj klub 160, dozvolite da obrazlažem amandman u skladu onako kako ja mislim. Jer je ipak uložen trud u pisanju ovih amandmana i naravno da građani žele da čuju što mi govorimo. Zato nemojte se miješati u moje obrazloženje amandmana na proračun. Hvala lijepo. Dobro, ja ću vas pustiti od sada da govorite kako želite, ali budite svjesni da će vam se događati isto i s druge strane i onda ću isto tako pustiti. Dakle, moja je isto tako dužnost da branim neka ponašanja koja su fair i korektna i da upozorim na ona koja nisu. A često nema zastupnika iz drugih klubova i onda ćemo biti suočeni s time da jedni druge prozivamo kada nas nema. Ali dobro, ako želite tako, vidjet ćete da to nije dobro. Kolega Grmoja, izvolite. Dakle, ja ne mogu vama odgovoriti, ja mogu samo u ime kluba Mosta reći ovo. Nas uvijek ima i prozivajte nas kad nas nema. A ovu mjeru koju ste nam dali od dva zastupnika, mi nju uvijek ispunimo. Dajte nam još mjesta, bit će nas i više, hvala. Za to morate dobiti dovoljan broj mandata na izborima, to ne ovisi o meni, to znadete jako dobro. Kolega... Nismo dobili više od dva. Što? Nismo
smo dva više dobili, a date nam samo da budu dva, a vi ne dolazite. Dobro, izvolite kolega Zekanović. Vi ste zatražili stanku. Jesam. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, tražim stanku ispred Kluba Hrvatskih suverenista u trajanju od 10 minuta. Ovdje moram ukazati na jednu iznimno veliku nelogičnost što se tiče provedbe epidemioloških mjera u Hrvatskom saboru. Nije logično da HDZ-ovac može zaraziti samo HDZ-ovca, jer je Hrvatski suverenist isključivo Hrvatskog suverenista. Koliko ja znam, a pretpostavljam da i vi znate, koronavirus se može dobiti bez obzira na stranačku pripadnost. Ove mjere koje mi imamo u Hrvatskom saboru su vam istovjetne kao da imamo mjeru da u restorani ili kafiće mogu ulaziti samo žene ili samo muškarci. Samo oni s plavom kosom, a ne oni s crnom kosom. Samo plavoki, a ne oni koji imaju smeđe oči. Dakle, ako je maksimum koji možemo imati u Hrvatskoj sabornici 40 ljudi, 40 zastupnika, onda to mora biti 40 bez obzira na stranačku pripadnost. Jer koliko ja znam, a pretpostavljam da i vi znate, koronavirus se širi bez obzira na stranačku pripadnost. I SDP-ovac može zarasti HDZ-ovca i HDZ-ovac SDP-ovca. Molim vas, omogućite svim zastupnicima koji žele biti u Hrvatskom u sabornici, da budu u sabornici, bez obzira kojoj stranci pripadaju, jer ovo nema smisla. I također ću ukazati na situaciju da u sabornici trenutno od 16 mogućih zastupnika HDZ-a ima nula, a od SDP-a, ako se ne varam, dvojica. Dakle, a dok evo kolege iz Mosta i evo mi Hrvatski suverenisti i Domovinski pokret vidim da smo maksimalni broj zastupnika koliko imamo, toliko smo i IDS-a, moram isto reći. Hvala lijepo. Kolega Zekanović, naravno da ću odobriti stanku, naravno da ste vi ovdje jeste zainteresirani, posebno oni koji imaju svoje amandmane. Međutim, ovo je dogovor s predsjedništva. Mi smo oformili još 5 drugih dvorana u kojima svi zastupnici koji žele mogu sjediti. To je bio dogovor predsjedništva i moja je dužnost da taj dogovor poštujem. Ovo što vi predlažete dovelo bi nas do kaosa, jer ne mogu ja hvatati ko je u kojem trenutku, iz koje stranke, gdje. Postoje mjesta koje pripadaju određenim strankama, oni na njima mogu sjediti ili ne sjediti. Ovo je dimenzionirano za onaj broj kada je vršni, kada ih je najviše. Kada ih nema, to je njihovo pravo isto tako da tu ne sjede, a svaki zastupnik u ovome trenutku ima mogućnost sjesti ne u centralnu dvoranu, nego u sve one dvorane koje smo bili složili, jer je takav bio dogovor predsjedništva, jer je takva bila odluka Ustavnog suda. Ja vas molim da se toga držimo. Kolega Miletić, izvolite, i vi imate zahtjev za stanku. Poštovani gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine Jandrokoviću i poštovani gospodine Bukarica, ja ovim putem probao bih vas zamoliti, ako je ikako moguće, da nađemo jedno rješenje, da uistinu svi oni saborski zastupnici koji žele da mogu biti ovdje u ovom časnom domu u Hrvatskoj sabornici, ne u nekim pokrajnim dvoranama, ako je ikako moguće. A onda kada netko dođe i pojavi se od vladajućih, mi ćemo evo iz Mosta uredno ustati i otići u neku pokrajnu dvoranu. Time bi držali se svih epidemioloških mjera 41 zastupnika ovdje u sabornici. Ono što me brine, gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, jučer cijeli dan, točnije 13,5 sati, Petrov, Grmoja, Kujundžić, Bulj i ja smo bili ovdje. Nitko nam ništa nije rekao. Ovdje na vašem časnom mjestu bio je kolega Sanader, poslije njega kolega Reiner. Nitko nam ništa nije rekao, gospodine Jandrokoviću. I mi smo ovdje 13 sati sjedili, jučer smo mogli, a danas ne možemo. Kakvo je to pravo? Kakva je to odgovornost? Kakvo je to ponašanje? Evo, s ove vaše strane prema nama. Dakle, jučer Petrov, Grmoja, Bulj, Kujundžić, Miletić mogu, a danas ne može, potjerat ćemo vas van. 300 amandmana je oporba predložila. Nekih 150-160 amandmana samo nas iz Mosta. Za Slavoniju, za Liku, za Dalmaciju, za Zagreb. Ovdje, i ja dolazim iz Rijeke, za moju Rijeku, sve je odbijeno. I u redu, to je vaše pravo. Je li moguće da barem veći stupanj kolegijalnosti se pokaže, da se omogući svima ovdje koji žele biti u sabornici da tu budemo? Hvala vam, predsjedniče Hrvatskog sabora. Hvala kolega Miletić, to nije moja volja, to je odluka predsjedništva Hrvatskog sabora i članak Poslovnika. Dakle, jučer to je propust mojih kolega, ja ću s njima razgovarati, ja to uopće nisam znao.
Dakle, ako je tako bilo, ja to ne znam, ali to ne znači da će tako biti i da je to u redu. To je njihova greška, njihov propust, nisu jednostavno slijedili Poslovnik. Dakle, ne, nije moguće, to ću dogovoriti sa ostalim predsjedavajućima. Ako se to jučer dogodilo, to je bila pogreška, tako što ne može se događati jer bi to izazvalo nered i kaos. Stvorili smo uvjete da svi zastupnici nazoče sjednici jer smo proširili ovu središnju sabornicu na ostale prostore, dakle ima još 5 dvorana. Svi oni koji žele sudjelovati mogu biti u tim dvoranama ako nema dovoljno mjesta, njihovi klubovi ako nemaju dovoljno mjesta u ovoj sabornici. Dakle, molim vas da ne tražite od mene da djelujem suprotno Poslovniku. A ovo što se je dogodilo jučer, ako je tako bilo, bila je pogreška i više se neće događati. Sada dajem stanku od 10 minuta do 10:20 i pozivam vas da nastavimo dalje s radom, jer danas imamo ovršni zakon i mislim da je u interesu svima nama i vladajućima i oporbi da to kvalitetno raspravimo i da to građani vide. Hvala vam lijepa.